Poštovani gledatelji, dobar večer. Gledate vijesti Dubrovačke televizije. Pogledajte što smo vam za danas izdvojili. Vlahušić najavio nove subvencije protiv prometne izoliranosti juga Hrvatske. Borit će se sa 60.000 povoljnih zrakoplovnih karata. Robna kuća Minčeta, zgrada Grave osiguranja i Energopetrolova crpka u središtu kružnog toka. Kafebar Mihael, pobjednik malonogometnog turnira Sveti Vlaho. Grad Dubrovnik u gradskom je proračunu osigurao financijska sredstva za kupnju 60.000 karata od Croatia Airlinesa po principu puno za prazno, koje će po povoljnijim cijenama prodavati svojim građanima, ali i svim stanovnicima Republike Hrvatske koji lete na liniji Zagreb-Dubrovnik i obratno. Upravo su subvencije bile nedavno tema razgovora gradonačelnika i ministra Siniše Hajdaša Dončića, o čemu je razgovarao s resornim ministrom Andro Vlahušić, otkrio je za Dubrovačku televiziju. Za prometnu izoliranost juga Hrvatske gradska uprava pronašla je novo rješenje. Nacionalnom avioprijevozniku Croatia Airlinesu ponudila je kupnju avionskih karata koje bi unaprijed kupili za Dubrovčane, ali i ostale stanovnike Hrvatske. Naša ponuda uključuje to da želimo kupiti 60.000 karata unaprijed na godišnjoj razini, želimo sklopiti ugovor na 3 godine i očekujemo sada ponudu Croatia Airlinesu. Grad Dubrovnik je financijski sposoban da sa svojim partnerima, ali i grad sam, riješi pitanje plaćanja kamate i da uplatimo Croatia Airlines količinu novca odmah. Do sadašnjoj politici Croatia Airlinesa, prema kojoj što su karte ranije kupljene, cijena im je manja, tako bi došao kraj, te bi Dubrovčani, ako se odluče na putovanje u zadnji tren, bili u mogućnosti jeftinije putovati. Dubrovčani to nisu bili u stanju jer jednostavno sutra treba otići možda na sahranu nekome svome u Zagreb, liječenje, poslovni sastanak i onda su te cijene bile najskuplje. Kupnjom povoljnijih karata grad ne planira ukinuti subvencije koje je do sad isplaćivao sugrađanima, već je na najniže cijene koje Croatia Airlines ponudi još dodatno ići i dosadašnja subvencija. Mi ćemo se kroz te cijene koje imamo potruditi da za Dubrovčane i da bude ta subvencija od 250 kuna. Zračna luka Dubrovnik će se također uključiti u taj projekt, uključiti se turistička zajednica grada, zato što želimo motivirati i da građani Hrvatske dolaze u grad Dubrovnik po povoljnim cijenama. Zahvaljujući uspješnom vođenju grada, ističe Vlahušić, Dubrovnik bi tako trebao postati destinacija dostupna svima, a ne samo turistima iz cijeloga svijeta. Da građani Hrvatske, a pogotovo građani koji se nalaze izvan obuhvata autoceste i koji se nalaze sklavi moraju imati povoljniji položaj u okviru europske regulative i u okviru hrvatskih zakona. Grad se neće, kazuje Vlahušić, baviti posredničkim poslovima, već će raspisati natječaj da turistička agencija odradi za grad kupnju karata uz određenu naknadu, a sve bi se trebalo znati nakon sjednice gradskog vijeća krajem ovog mjeseca. Robna kuća Minčeta, zgrada Grave osiguranja i Energopetrolova benzinska crpka prema novoj regulaciji prometa bit će u središtu novog kružnog toka. Kolone automobila iz smjera Batale i Gruža, nervozni i nestrpljivi vozači svakodnevna su slika tog dijela grada. A nakon uvođenja nove prometne regulacije kod robne kuće Minčeta, provjerili smo kod sugrađana što oni misle o novom prometnom rješenju. Ovo je katastrofalno stanje. Jedino ljudi koji se ne voze autom, njima je dobro. Prema novoj regulaciji promet će iz smjera Gruža skretati prema ulici Nikole Tesle, gdje će se dvije trake razdvajati i jedna nastavlja prema Batali, a druga skretati iza robne kuće Minčeta. Tu prometnica postaje jednosmjena cesta s dva traka. Jedan trak skretaće u ulici Ante Starčevića, a drugi novi spojen pored hotela Stadion nastavlja prema Gružu. I benzinska crpka bit će prometno rješenje na način da će ulaz i izlaz biti s Vukovarske ulice. Ovo to je nemoguće, za autobuse to je nemoguće. Za gradske, a pogotovo ove turističke autobuse, to po meni, ako se ovo ne digne sve ovdje, onda je nemoguće. Ne znam kako će to funkcionirati, ali ova je priključna cesta pored stadiona u redu, a ovo dole nisam baš siguran. Iako mnogi građani još uvijek nisu upućeni u novu regulaciju prometa, većina njih smatra kako je ovo samo privremeno rješenje. Te kako će se nakon završetka gradnje kolektora na Lapatskoj obali promet oko robne kuće Minčeta normalizirati. To je u redu, samo taj čep je nepotreban. Skroz nepotreban, jer ljudi ne znaju da na gornjem dijelu kod stadiona je jednosmjerna cesta i da mogu sasvim normalno u dva koja ići jedna pored drugih. Prema novoj regulaciji dio prometnice od bazena do Lapatske obale pretvara se u šetnicu. A ovo privremeno to je ok ako je to, ali ne znači koji je to cilj da se tamo dobije šetnica kraj...
gdje gorivo smrdi, gdje pogotovo ljeti. Prema najavama, radovi na ovom dijelu trebali bi biti gotovi za 2 mjeseca, a građanima preostaje naviknuti se na novu regulaciju prometa. Iako je stara prošla, nova došla, 2013. se nastoji, ako je suditi prema našim građanima, što brže zaboraviti. No kada su se osvrnuli na rad i djelo osoba iz javnog života, teško im je bilo odabrati upravo onu koja je označila proteklu godinu. Godinu iza nas mnogi će pamtiti po sportskim rezultatima, lokalnim izborima, referendumima ili privatnim uspjesima. Teško pitanje, ali Andro Vlahušić. Zašto? U jednom dijelu me je razočarao, u jednom dijelu me je i napravio neke stvari koje su dobre. Moja signorina Ana Konjuh. Pa mislim da je naš gradonačelnik obilježio početak 2014. Nema jedne osobe, mislim da su sve osobe koje rade u humanitarnim organizacijama zaslužile da se o njima govori. No kada se radi o osobama na državnoj razini, tu im je već malo teže bilo za odlučiti se. Na državnoj razini bi izdvojila gospodina Linića koji je u jednu ruku doveo jedan red, ali u drugu ruku je i pokazao onu njegovu stranu koja nije dobra. I a što da kažemo o lepom dečku Nadanu Vidoševiću. Mislim da je on zabilježio nešto najružnije što se moglo dogoditi u Hrvatskoj. To bi mogao biti Slavko Linić koji je postrugao i zadnje kapi prašine po škrebicama ljudi. Ne znam, za mene su vam svi isti što se toga pitanja tiče. Tako da stavljam sve u isti koš. Ipak tako od svih mogućih osoba iz javnog života ne vide onu jednu koja se po nečemu 2013. posebno istaknula. Ja bih rekao da je bilo mnogo, a sada neke su malo više iskakale što tiče pozitivnih, neke malo više što tiče negativnih stvari, ali ne bi nikog izdvojio. Po meni jedini papa Francesco je osoba koja je osvijetlila 2013. godinu. Nema više nikoga za izdvojiti. Ne znam stvarno. Ma mogu naći u gradu da nađem jednoga. Jednoga da nađem. Da. I sad kad bi ja jednoga predstavio, ovi bi bili ljubomorni drugi. I prema tome čutanje je zlato. Većina sugrađana zaključila je kako se nadaju da će ova godina biti bolja od prošle, pa će izbor osobe koja im je uljepšala tu godinu biti mnogo lakši. Za dubrovačke vatrogasce 2013. godina bila je relativno dobra, istaknuo je zapovjednik vatrogasne postrojbe Dubrovački vatrogasci Stjepko Krilanović. Iako su tijekom prošle godine prometne nesreće znale izazvati zahtjevnije intervencije na prometnicama, većih problema nisu imali, naročito kada se radi o šumskim požarima kao i onima na otvorenom. Kišna godina koja je iza njih, kako su opisali dubrovački vatrogasci, nije izazvala veće poteškoće. U 2014. su ušli već tradicionalno s pripremom izvješća o radu i odobrenim proračunom. Odobrena nam jedna cisterna za područje Starog grada, nabavka, odobrena su sredstva, tako da svake godine idemo pomalo naprijed. Ukupan proračun, ističe Krilanović, za javnu vatrogasnu postrojbu za 2014. iznosi 13 milijuna i 800 tisuća kuna. Od toga nešto malo manje od 9 milijuna kuna daje država, grad daje oko 5 milijuna kuna. S tim da je to u usporedbi sa drugim gradovima u Republici Hrvatskoj, to je pozamašna svota koju grad izdvaja, dodaje tom svoti koju država sufinancira. Većina tih sredstava, kazao je Krilanović, bit će utrošena za nabavku nove opreme. Odijelo košta, kombinezon košta 1500 kuna, relativno najjeftinije od 1500 do 300, recimo, 1000 kuna. Znači moramo imati svu tu zaštitu koju zakon definira. A samim tim sve to poskupljuje jako opremanje vatrogasca. Naša zaštitno odijelo je 1000 eura, otprilike 6-7 tisuća kuna. Naše čizme su 1500 kuna, pa kad to dodate na 75 vatrogasaca, onda dođete do jedne cifre za opremiti vatrogasca da vam treba milioni kuna. Relativne plaće vatrogasca su vam u rangu prosjeka Republike Hrvatske. Znači ništa previše, ništa premalo, ne znam kako bi definirali. Ono što je najvažnije, istaknuli su dubrovački vatrogasci, ljudski je život, radi kojeg se cijeli ovaj trud i posao koji obavljaju s puno ljubavi i isplati.
Kada je započela obnova Lazareta, gradonačelnik Andro Vlahušić najavio je kako će Peta Lađa postati dom Dubrovačkom simfonijskom orkestru, koji će u njoj imati dvoranu za koncerte i probe te uredske prostore. Aktualni ravnatelj Dubrovačkog simfonijskog orkestra Damir Milat za Dubrovačku televiziju iznio je planove preseljenja. Dubrovački simfonijski orkestar, kako sada stvari stoje, radi u neprimjerenim uvjetima, rekao je za Dubrovačku televiziju ravnatelj ove gradske kulturne institucije, referirajući se na prošlogodišnje najave oko preseljenja u Lazarete, a nakon završetka njihove rekonstrukcije. U Lazaretima još mi ne prelazimo, to ćemo vidjeti. Prvo se trebaju obnoviti Lazareti, potom se akustično treba riješiti, pa vidjeti na koji ćemo način rješavati. Hoćemo li mi skroz preći, hoćemo li djelomično preći, to će se još vidjeti tijekom, vjerujem, ovih narednih mjeseci. Iako bi preseljenjem u Lazarete orkestar dobio više prostora, probleme, ističe Milat, dugoročno ipak ne bi riješio. Sigurno bi bilo bolje preći, barem za koncerte u Lazaretima, imali bi prostor za publiku, otprilike 150 mjesta. Što raditi tijekom zime, pita se Milat, kad sa nešto drukčijim programom pokušava privući više publike u grad. Zar ne bi Dubrovnik trebao imati ponudu mjuzikla, operete, sigurno orkestar tome može pridonijeti. Mislim da bi dobro rješenje bilo da se i kazalište Marina Držića osposobi da orkestar može nastupati u njemu. Referirajući se na Knežev dvor kao jedinu alternativu koju za sada orkestar koristi, Milat zaključuje kako su u tom slučaju ravnaju po vremenskoj prognozi, što na koncu također nije dugoročno rješenje. Dugoročno gledano, Dubrovnik mora ima koncertnu dvoranu. Koncertnu dvoranu koja će imati za otprilike za jedno 800 posjetitelja. Da bi privukla veliki broj publike, takva jedna koncertna dvorana morala bi, ističe Milat, biti višenamjenska. Porazom od kineskinje Lijana Konjuh oprostila se od daljnjeg natjecanja na Australian Openu. Iako je u prvom setu povela i vodila s 2:1, Konjuh nije uspjela savladati četvrtu tenisačicu svijeta. Kineskinja Na Li dobila ju je sa 6-0, 6-2 za nešto više od sat vremena. Od Australijan Opena mlada dubrovačka tenisačica oprostila se s 50 svjetskih bodova koji omogućuju plasman među 200 najboljih tenisačica svijeta. Jugaši su očekivano u 11. kolu Triglav Jadranske lige dominirajući utakmicom. Kotorski Primorac dobili sa 16:7. Jugov kapetan Nikša Dobut postigao je peta, Nikola Janović 3 pogotka. Trener Juga Veselin Đuho tijekom susreta s Kotoranima odmarao je Tiha Vranješa, a od mlađih igrača priliku je dao Lorenu Fatoviću. Natjecanje u 12. kolu Triglav Jadranske lige Jug nastavlja s druge pozicije na prvenstvenoj ljestvici. Već u subotu gostuju kod Šibenika, dok 25. siječnja na Gruškom bazenu dočekuju Budvu. Košarkašice Raguze u 11. kolu A1 Hrvatske lige slavile su u Gospiću protiv istoimene ekipe rezultatom 82:50. Najviše koševa 18 upisala je Ivona Matić, dok je 16 koševa postigla Karmen Miloglav. Raguza je sada peta na ljestvici. U 12. kolu A1 Hrvatske lige na svom parketu u Gospinom polju u subotu dočekuju košarkašice Trešnjevke. Ekipa Kafe bara Mihael pobjednik je malonogometnog turnira Sveti Vlaho. U finalu odigranom pred više od 1000 gledatelja u sportskoj dvorani u Gospinom polju, Cavtatska momčad je s 5-4 na kaznene udarce bila bolja od Konobe Koloseum. Treće mjesto zauzela je Konoba Maestral Stone pobjedom 3-1 protiv Libertas Inženjeringa. Trofej Fair Play pripao je osojniku, a sva tri pojedinačna trofeja su pripala igračima Konobe Koloseum. Damjan Šulić je najbolji strijelac, Mario Biočić najbolji vratar, a Hrvoje Cvjetković najbolji igrač. Sutra nas očekuje promjenjivo vrijeme uz mogućnost kiše, naročito prema kraju dana. Puhat će umjereno do jako jugo za ovaj dio godine, neuobičajeno visoke temperature koje su se gotovo izjednačile s temperaturom mora nastavit će se i narednih dana. Jutarnje temperature kretat će se od 8 do 13, a dnevne između 11 i 16 stupnjeva Celzija. Poštovani gledatelji, bilo je ovo sve u vijestima Dubrovačke televizije koje, podsjećam vas, možete pogledati na našem internet portalu dutv.hr. Ugodan ostatak večeri uz naš program. Doviđenja.